zastupnica Karolina Vidović Krišto. Izvolite. Dame i gospodo, medicinskim rječnikom govoreći, pravosuđe je aorta društva, a znamo ako je aorta začepljena dolazi do infarkta ili same smrti. Temelj uređenog i uspješnog društva jest uređen pravosudni sustav, a temelj uređenog pravosudnog sustava jesu neovisni, pošteni i profesionalni suci koji se slijepo drže zakona. Ovo izvješće naravno ne odražava stvarno stanje, što će reći dramatično stanje pravosudnog sustava u Hrvatskoj, to jest posljedice tog stanja za hrvatske građane. Jer odluke hrvatskih sudova, i to svih razina, sablažnjavaju hrvatske građane, brutalno ih obespravljuju i generiraju opću društvenu nepravdu, sprječavaju gospodarski rast, možemo reći da je sudstvo temeljni alat za razgradnju Hrvatske. Koje to opravdanje može sudstvo imati da slučaj Bankomat nakon 13 godina nema prvostupanjsku presudu? Taj slučaj potpuno jednostavan. Taj bi slučaj riješio student prve godine pravnog fakulteta. Naime, riječ je o primitivnom i potpuno otvorenom kršenju zakona tadašnjeg predsjednika Stipe Mesića i tadašnjeg direktora HPB-a Protege. Stipe Mesić je nazivao Protegu i nalagao mu da isplaćuje kredite KIO Orahovici koja je bila u vlasništvu Mesićevoga kuma. Mesićeve je zahtjeve Protega izvršavao bez da je provodio uobičajene bankarske postupke, analize rada tvrtke te procjenu rizika samoga kredita. U HPB-u su propale na stotine milijuna kuna zbog tog kriminalnog načina rada, a koje su platili hrvatski porezni obveznici putem dokapitalizacije banke. Zagrebački županijski sud u ovom predmetu smicalicama i proceduralnim apsurdima odugovlači postupak kako Protega ne bi bio osuđen, a skandalozni DORH Stipu Mesića nije ni optužio. Ili koje opravdanje može imati Županijski sud u Zagrebu da prije nekoliko godina bivšeg direktora Zagrebačkog holdinga Slobodana Ljubičića proglasi nesposobnim za suđenje, a koji se nakon te odluke suda kandidira na izborima i u jednom danu vozi po 600 km. U njemačkom jeziku postoji jedna poslovica koja kaže den Teufel muss man Teufel nennen ili đavla treba nazvati đavlom. Ja s ove govornice iz Hrvatskog sabora kažem da oni suci koji su donijeli odluku o nesposobnosti tog Ljubičića, kao i oni koji su involvirani u slučaj Bankomat, su ili korumpirani ili su ucijenjeni. Trećega nema. Sudstvo u današnjem stanju jest temeljni alat korumpiranih moćnika koji vladaju Hrvatskom, a što automatski znači temeljna prepreka za razvoj Hrvatske. Dokle seže drskost današnjih vladajućih struktura vidljivo je u odluci Ustavnog suda da se ne provode sigurnosne provjere nad sucima. Znači Ustavni sud koji predvodi Miroslav Šeparović, osoba za koju postoje ozbiljne optužbe da se na korumpiran način obogatio te time ucijenjiv, otvoreno poručuje hrvatskim građanima mi možemo što hoćemo i za nas ne postoji nikakav nadzor. Ovdje dolazimo do principa neovisnosti pravosudnih dužnosnika, to jest ucjenjivosti kao temeljnog alata za blokirano pravosuđe. Svatko u Hrvatskoj mora biti svjestan da ucijenjena osoba ne može biti neovisna osoba. Postoje razna sredstva ucjene, od koruptivnih radnji do pripadnosti nekakvim suspektnim organizacijama. Hrvatska kao članica EU živi u nevjerojatnim okolnostima koje se mogu nazvati svojevrsnim pravnim nasiljem, jer Hrvatska je potpisnik ugovora o EU čija je temeljna vrijednost jednakost pred zakonom, a upravo nejednakost jest temeljni princip na kojem funkcionira današnje hrvatsko pravosuđe. Protivno europskim i civilizacijskim normama, u Hrvatskoj se ističu komunistički tužitelji kao pravni stručnjaci. Osobe kao što su odvjetnici Anto Nobilo, Čedo Prodanović ili Jadranka Sloković u demokratskim društvima ne bi uopće mogli biti odvjetnici jer su kao jugo tužitelji kršili temeljna ljudska prava. Njihovo pravno znanje je opisao dr. Manfred Dauster, sudac koji je osudio udbaše Perkovića i Mustača, koji je za pravne tvrdnje Nobila doslovno rekao Nobilo fantazira. Doista, Hrvatska neće ni milimetra napredovati dok ne dekorumpira pravosuđe i dok se zakoni ne budu doslovno primjenjivali na sve jednako. Jednakost pred zakonom značilo bi da se hrvatsko društvo rastereti korupcije i bezvlašća. To bi pak rezultiralo time da bi većina današnje političke, gospodarske i medijske elite bila procesuirana i maknuta sa svojih pozicija. Zato će današnje vladajuće strukture učiniti sve da se u pravosuđu ništa ne promijeni, jer bi inače bili oni izravno ugroženi. Ali interes hrvatskih građana i načelo elementarne društvene pravičnosti nalažu obvezu sređivanja stanja u pravosuđu.
Doista, izbor pred Hrvatskom glasi ili hrvatski građani i napredak Hrvatske ili korumpirano pravosuđe. Ja biram interese hrvatskih građana i Hrvatsku. Imamo dvije replike. Prva je poštovana zastupnika Sačića. Poštovana kolegice, upoznati ste zasigurno sa zakonom o nezastarijevanju kaznenih djela ratnog profiterstva i kaznenih djela u pretvorbi i privatizaciji koji je donesen nakon ustavnih promjena 2010. stupio na snagu 2011. Međutim, ubrzo nakon toga Ustavni sud Republike Hrvatske donio je odluku kojom kaže nema kaznenog progona ako je osnovno djelo u zastari. Znači, govorimo o ratno vrijeme, o ovoj dvije. Pa mislim, ima li smisla? Koja je uopće logika ulaženja u takve procese, u takve zakone, ako ih naša tijela blokiraju? Šta mislite vi o tome uopće? I sad, nakon toga su svi procesi zaustavljeni, imali smo 5-6 postupaka, ali su svi u debaklu ili na debelom ledu. Mislim, volio bih čuti vaše mišljenje o tome. Poštovana zastupnica Vidović Krišto. Hvala lijepo kolega Sačiću. Narodna poslovica kaže, riba smrdi od glave. Dakle, ako govorimo o Ustavnom sudu, mi već dugo ne možemo govoriti o Ustavnom sudu, već o jednoj drugorazrednoj, petorazrednoj pisarnici hrvatske vlade. Zašto je tomu tako? Upravo sam i u govoru navela objektivne razloge zbog čega postoje ozbiljne indicije korumpiranosti predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića, o čemu sam prije 2 godine postavila zastupničko pitanje na koje u 2 godine nisam dobila odgovor. I tu dolazimo do odgovora na vaše pitanje. Kako se to može riješiti? Od glave. U Saboru se mora promijeniti parlamentarna većina, to je nulta točka. Jer Gordan Jandroković, predsjednik Hrvatskog sabora, je bio dužan zaustaviti zasjedanje Hrvatskog sabora ako hrvatska vlada ne odgovara na zastupnička pitanja, jer Hrvatski sabor nadzire hrvatsku vladu. I tu već prestaje sve. Predsjednik Hrvatskog sabora, predsjednik hrvatske vlade i onda neovisno pravosuđe, gdje će biti upravo prvi DORH na redu, nakon toga sudstvo i tim redom. Ustavni sud da ne spominjem. Hvala. Zastupnica Orešković digla je povredu poslovnika. U čem je povrijeđen poslovnik? Članak 238. vrijeđanje zastupnika. Nažalost, to mi je jedina poslovnička mogućnost jer ne mogu replicirati, a važno mi je. Dakle, ja razumijem, gospođo Vidović Krišto, vaš cilj, ali možda u tom cilju idete krivom metodom, možda iz nepoznavanja materije. Dakle, Ustavni sud nije dio pravosudne vlasti. Ustavni sud nije klasičan sud. Dakle, bitno je da kada govorite, ne stavljate sve u isti paket, jer time šaljete krivu poruku i građanima koji nas slušaju i onda o nekim stvarima naprosto stječu krive dojmove. Kolegice Orešković, znate i sami da je to bila, kao što ste i sami rekli, replika, pa vam moram dati opomenu. Pravu repliku ima kolega Troskot. Poštovana kolegice Vidović Krišto, moje prvo pitanje je da li smatrate da je, recimo, da su krenuli već postupci istrage, barem, protiv bivšeg predsjednika Vrhovnog suda, gospodina Sese, kako ga zovu već. Mislim, dogodilo se, evo sad je skupština Dinama u tijeku, da je baš Zdravko Mamić krenuo sa ozbiljnim optužbama prema pravosudnim tijelima i određenim sucima za koje je ozbiljno optužio za mito i korupciju, uključujući gospodina Sesu. I s druge strane me zanima kako vidite, recimo, državno odvjetništvo ste spomenuli, bili smo zajedno na sjednici kada je još uvijek primjerice jedan Ćorić inkriminirani, da to nije uopće započeto, da se ništa ne događa, a takva osoba biva nagrađena sa pozicije, najvažnije pozicije u Hrvatskoj narodnoj banci. Evo, molim vas lijepo vaš komentar. Poštovana zastupnica Vidović Krišto. Hvala kolega Troskot. Mislim da ste ujedno i kroz svoje posljednje pitanje dali odgovor. Dakle, što se tiče Đure Sese, ja stvarno nemam informacije što se događa. Ja samo znam na koji način DORH i cjelokupni pravosudni sustav funkcionira u Hrvatskoj, prema tome nema nikakva očekivanja. Istodobno moram naglasiti, kada se obraćam Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske sa svojim kaznenim prijavama i upozoravanjem na nepravilnosti u Hrvatskoj, ja to ne činim iz nekakve naivnosti da mislim da ću nešto učiniti po tom pitanju, nego je to slaganje svojevrsne optužnice protiv njih.
Dakle, u Hrvatskoj se stvari neće promijeniti po nijednom pitanju, kao i ove slučajeve koje ste vi sada naveli, dok se ne promijeni parlamentarna većina, dok hrvatski birači ne izađu na biralište i pometu HDZ-ovsko, SDP-ovsko i tako dalje, njihovi priljepci, tu vlast koja već desetljećima uništava i razgrađuje Hrvatsku. Dok njih ne stavimo tamo gdje im je mjesto, a to je, ja bih rekla, smetlište hrvatske povijesti, Hrvatska neće ići naprijed. Zastupnica Vidović Krišto ima repliku, pravo. Kolegice Orešković, ako netko nekom lopovu drži ljestve, i on je lopov. Dakle, nije riječ o etiketiranju, već o činjeničnom stanju. Kada govorite o pravosuđu, onda moram vam reći, odnosno o sigurnosnoj provjeri, pa nisu Nijemci glupi zato što vrše sigurnosnu provjeru nad sucima. Što više, i porijeklo imovine se testira i lojalnost Ustavu, zamislite. Prije godinu i pol dana, jednu drugu temu, sud je deložirao obitelj Strijački i Zaprešića na temelju potpuno apsurdnih i lažnih argumenata RBA zadruga i tih lihvarskih agencija. Gospođa Strijački, koja je bila i jest onkološki pacijent, ona je ovršena, a za iznos za koji je kuća ovršena je isto tako apsurdan jer nije u razmjeru sa stvarnom vrijednošću te kuće. Istovremeno imamo slučaj Ivice Todorića koji sjedi u dvorcu od 50 milijuna eura, prouzročio milijarde gubitka državnom proračunu i mirovinskim fondovima i nije sjedio ni jednog dana u istražnom pritvoru ili zatvoru. Recite mi, je li Hrvatska članica Europske unije, što stvarno i formalno jest? Hvala. Ili nas... Poštovana zastupnica, hvala lijepo. Poštovana zastupnica. Nemojte mi gasiti mikrofon kada puštate druge po 10 sekundi iznad. Nemojte biti nepravedni. Evo, ako vama smeta istina, to je vaš problem, nije moj. Kolegice Vidović Krišto, nemojte tako razgovarati, ne možete prekoračiti vrijeme, a pogotovo ne sa mnom polemizirati. Vi ste primus inter pares, ja ću reći kada nešto krivo radite, to mi je dužnost kao saborskom zastupniku. A vi se morate nositi time. Odlično. Ja ću vam dati opomenu i svaki put ću vam dati opomenu kad budete bezobrazni i kad kršite poslovnik svjesno. Ili nesvjesno, ako je nesvjesno, onda je to žalosno. Izvolite, u čem je prekršen poslovnik? Vrijeđate, ne možete govoriti da je netko bezobrazan od saborskih zastupnika ukoliko inzistira na poštivanju poslovnika, Ustava i hrvatskog zakona. To vi činite. Upravo ja inzistiram na povredi poslovnika. Vi meni upadate sada u riječ i kršite poslovnik. Upravo ja insistiram na povredi poslovnika. Onaj ko drži ljestve lopovu također je lopov. Ako to vas grebe, nisam ja problem, nego vi. Dobro, dobivate, kao što sam rekao, i drugu opomenu. Izvolite, poštovana zastupnica Orešković. Zalažem se za jake, snažne, učinkovite kontrole sudaca. Samo ne želim da to rade tajne službe, nego druga tijela koja će kontrolirati i njihov sukob interesa i onemogućavati obavljanje drugih poslova poput, ne znam, dodatnih arbitraža, edukacija i slično. Dakle, ja sam za drugačiji model uređenja države, iako se s vama u konačnom cilju slažem. A ono na što sam htjela ukazati je to da kao što niti vi niti ja ne držimo HDZ u korumpiranom ljestve, tako niti svi suci nisu korumpirani pa da ih baš sve iz sustava treba potaracati. Tu sam napravila analogiju. Ali vi ste ukazali na jednu drugu stvar koja je puno zanimljivija hrvatskoj javnosti, a to je da se HDZ-ovci javljaju sa povredama poslovnika samo zato što nisu hrabri, da ne kažem onu riječ koja bi ih uvrijedila. Nedavno je Habijan sjedio tu sam u klupama ko po kazni, bilo mu i ga je praktički žao kad je neki od drugih zastupnika govorio. Ali kada ste vi i ja dolazili na red, evo lijepa. 7 ih se iz kluba odozdola pojavilo. Hvala vam lijepa. Stisli se ko sardinice i dižu povrede poslovnika. I vi ste sad značajno premašili vrijeme. Molim vas, nemojmo to činiti. Nitko nema, neka to ne čini. Ja?